Pozdrav dobri ljudi, dok čekamo da Bitcoin odluči na koju će stranu krenuti, jer se još uvijek nalazi u fazi konsolidacije, htio bih s vama podijeliti svoje mišljenje o tome kada očekujem da će se formirati dno. Pogotovo zato što ste i vi nedavno podijelili svoje mišljenje kroz anketu, a rezultati su bili vrlo zanimljivi. U toj anketi veći dio vas smatra da će se dno dogoditi ili ti formirati u drugoj polovici 2026. godine. Naime, gotovo 50% glasova bilo je upravo na tom scenariju. I to je zapravo zanimljivo, jer kada pogledamo širu sliku tržišta, takav način itekako ima smisla. Imamo još uvijek neizvjesnost, struktura nije potpuno definirana i postoji osjećaj da tržištu treba još vremena. Ali ja na to ipak gledam nešto drugačije i ako dno već nije bilo, ja sam više za ovu opciju da će ono biti formirano u prvoj polovici 2026. godine. Sad je pitanje zašto razlika? Zašto većina očekuje kasnije, a ja smatram da bi se stvari ipak mogle dogoditi nešto ranije. Ako pogledamo tržišnu strukturu, dakle, nalazimo se u zoni gdje su praktički svi scenariji još uvijek otvoreni. I to mnogima onda stvara nelagodu jer u biti traže potvrdu u jednom smjeru. A upravo takve faze su tipične za formiranje dna. Jer tržište vrlo rijetko daje jasan signal točno u trenutku kada se dno formira. Dakle, to je proces. U većini slučajeva kada se dno formira, dakle, postoji neizvjesnost kao što i sad postoji strah kao što i sad postoji i dakle većina očekuje onda da još treba vremena. I upravo zato, kada većina očekuje dno kasnije, to ne znači da su oni nužno u krivu, nego da postoji realna mogućnost da se stvari odigraju ipak nešto ranije nego što se očekuje. Dakle, nije poanta pogoditi točan trenutak, nego je poanta razumjeti gdje se nalazimo u procesu i biti spreman na različite scenarije, jer tržište neće čekati da svi budu spremni. Zato i prvi razlog jest zašto gledam raniji scenarije, upravo taj konsenzus koji se trenutno formira na tržištu. I to nije samo zbog ove ankete. Ako pogledamo šire, vidjet ćemo da sve više kreatora sadržaja ponavlja vrlo sličnu priču, da će se dno formirati kasnije, mnogi čak to i sa vrlo velikom razinom sigurnosti govore da će biti treći kvartal ove godine. I tu treba biti oprezan, jer u investiranju upravo ta razina sigurnosti vrlo često dolazi onda u krivom trenutku. Ne zato što su ljudi nužno možda u krivu, nego zato što tržište rijetko nagrađuje konsenzus. Razlog zašto gledam raniji scenarije je sama struktura ciklusa, gdje smo prvi put završili tako što nismo završili sa klasičnom euforijom, nije bilo klasičnog paraboličnog rasta u samom kraju. I to se najbolje vidi ako prebacimo na godišnji prikaz cijene, gdje nam se prvi put dogodilo da je godina nakon halvinga bila negativna. Dakle, to nam govori da se i sam ciklus ponaša drugačije. Sjetite se i sami da smo imali prvi put all time high prije samog halvinga. I kada se sam ciklus ponaša drugačije, onda i postoji velika vjerojatnost da će i očekivanja tržišta biti pogrešno postavljena, jer većina i dalje razmišlja kroz obrasce prošlih ciklusa. A ako se tržište ne kreće po istom obrascu, onda je sasvim logično očekivati da bi se i dno moglo formirati ranije nego što to većina misli. Sam treći razlog je upravo ova faza u kojoj se trenutno nalazimo. Dakle, ova konsolidacija koju sada gledamo nije nužno znak da tržištu treba još puno vremena. Čak je i 200 tjedna prosječna cijena normalno polako ide prema gore i vidite da je sada već sve bliže i bliže 60.000 američkih dolara, što smo rekli u prošlosti da se samo jednom dogodilo da se dugo zadržalo
ispod te prosječne cijene, dok smo u prethodnim ciklusima imali puno kraća razdoblja što se tiče toga, što možemo naravno vidjeti kroz 2019. i 2020. ali isto tako i u 2014. na 2015. Drugim riječima, tržište ne mora nužno napraviti još jedan veliki pad da bi se samo dno formiralo. I može provesti vrijeme još u rangu i kroz taj proces odraditi u biti ono što većina ljudi očekuje kasnije. I zato ako dno već nije bilo, ne vidim nužno zašto bi to bio onda razlog da bi se razvukli u iduću polovicu godine. I normalno, još jedna stvar koju je važno razumjeti, a to je da dno u većini slučajeva ne izgleda dobro. Ne izgleda jasno, ne izgleda kao prilika, vrlo često izgleda potpuno suprotno. Dakle, izgleda kao da ide još niže i kao da još uvijek to nije to. Najbolje to možemo i pogledati kroz prethodne cikluse. Ako pogledamo 2022. vidit ćemo da smo ovdje imali u 6. mjesecu prvo dno i onda smo otišli nešto niže. Vidite da je to malo više od 12%, ali izgledalo je kao da ćemo napustiti i tih cca 15,5 i otići i ispod 10, a odjedanput tržište napravi nešto totalno drugačije. I to je isto tako ako bi pogledali i neke druge godine, kao što je to recimo bilo 2018. Pogledajte kako je to izgledalo. Dakle, nije uopće izgledalo ugodno i mnogi su u to vrijeme onda očekivali da idemo na $2000, da idemo na $1800 i tako dalje. Kao i još davne 2014. i 2015. ovdje smo imali jedno puno duže razdoblje. Dakle, čisto da vam dam uvid da kad kažem da će biti formirano dno u određenom periodu, to ne znači da odmah cijena mora ići na neki novi all time high, ali ono što svakako vrijedi pogledati, vidite koliko je to dugo razdoblje bilo konsolidacije, dakle od 1. mjeseca pa sve do 8. mjeseca i vidite da uopće nije izgledalo lijepo ni ugodno. Ako bi maknuli samo ovaj dio, da gledate ovaj dio izolirano, izgleda vam vrlo vjerojatno kao da će napraviti još jedan potez dolje. Dakle, postavljanje dna nije nešto ugodno i nije nešto brzo. Rijetke su situacije da imate takozvani V-shape recovery, kao što smo to imali recimo 2020. u 3. mjesecu ili recimo situaciju koju smo imali u relativno kratkom periodu kao što je to bilo prošle godine u 4. mjesecu gdje vidite da smo onda naglo krenuli gore. Možda najbolje da uzmemo Ethereum kao primjer, normalno da ovo nije garancija i ovo nije nešto što će se dogoditi sa svim altcoinima, ali je jedan vrlo zanimljiv primjer koji nam daje najveći altcoin na tržištu. Ako malo bolje pogledamo, u gornjem dijelu vidite da imamo cijenu Bitcoina, a dolje imamo cijenu Ethereuma. I ako pogledate, Bitcoin je napravio u odnosu na 4. mjesec prošle godine, odnosno dno iz 4. mjeseca prošle godine, napravio je niže dno, što vidite ovdje. Dok imamo jednu totalno drugačiju priču kod Ethereuma, gdje je Ethereum radi više dno. E sad, naravno, mnogi će reći, pa dobro, kakve sad to ima veze? Pa idemo pogledati malo 2022. godinu, godinu s kojom mnogi upravo uspoređuju ovaj ciklus. Vidjet ćemo da se taj fenomen dogodio i tada. Upravo smo imali prvo postavljanje dna u 6. mjesecu 2022. za Bitcoin i onda je napravio nešto niže dno, dok je Ethereum svoje dno postavio ranije, odnosno kasnije je imao više dno. Što nam isto na neki način daje i otvara vrata da se ovo moguće događa i ovaj put, što nije ni čudo budući da su mnogi altcoini underperformali u odnosu na Bitcoin, odnosno kad bi gledali u odnosu na Bitcoin, bili su u bear marketu naspram njega. I još jedna stvar koju želim naglasiti, dakle ovo nisu neke nove ideje koje sam odlučio podijeliti evo baš danas,
Ako pratite sadržaj za članove kanala, znate da kroz posljednje mjesece upravo prolazimo kroz različite čartove i scenarije koji ukazuju na to da upravo postoji mogućnost da se dno formira ranije nego što većina očekuje. I upravo ovaj slučaj što se tiče odnosa Ethereuma i Bitcoina upozorio sam još prije nekih 2 mjeseca, točnije 10.2. u jednom od videa za članove. Ne zato da bih ja bio u pravu, nego zato što su to stvari koje vrijedi pratiti na vrijeme. I za kraj, dakle čak i ako se pokaže da će dno biti formirano ranije, to ne znači da nužno moramo odletjeti na novi all time high. Veća je vjerojatnost da će ova godina biti vrlo izazovna, kao što to i budu midterm godine što se tiče predsjedničkih izbora u SAD-u. Dakle, i dalje mislim da će to biti jedna godina puna neizvjesnosti, puna promjena i naravno bez nekog jasnog smjera kroz dulji period. Tako da takve godine vrlo često stvaraju prilike, tržište nagrađuje one koji su spremni proći kroz taj proces, a ne samo one koji traže savršen trenutak. I zato onaj tko se uspije kvalitetno pozicionirati u ovoj godini, vrlo je vjerojatno da će biti za to i dobro nagrađen. Eto, toliko od mene. Ako vam se svidio video, nemojte zaboraviti stisnuti like, pretplatite se na kanal ako još niste da ne propustite budući sadržaj, a za dodatnu podršku kanalu svakako provjerite što ima u opisu videa, kao na primjer možete podržati kanal putem članstva, putem YouTube-a ili putem Buy Me a Coffee platforme gdje redovito prolazimo tržište, scenarije i ono što se u ovom momentu događa ispod površine. U sljedećem videu ću podijeliti sa vama konkretnije kako ja gledam na ovu godinu, odnosno koji su moji scenariji i očekivanja kroz period koji je ispred nas. I za kraj želim naglasiti da ovo što sam iznio u ovom videu da nije tvrdnja, nego samo ideja i način razmišljanja i ja vrlo lako mogu biti u krivu. Ali poanta nije biti u pravu, nego razumjeti scenarije i znati kako se postaviti u određenom momentu kada se nešto počne razvijati. Hvala vam što ste tu i do nekog novog videa. Pozdrav!